Poštovani gledatelji, dobrodošli u Zagorsku kroniku. U ovoj emisiji donosimo sljedeće teme. Krapinsko-zagorsku županiju ponovno je posjetila investitorica iz Kine, Yi Yang Yu. Veleučilište Hrvatsko Zagorje Krapina svečano je obilježilo početak nove akademske godine. Osnovna škola Donja Stubica izdala je svoj treći rječnik kajkavskog govora Stubičkog kraja. Hrvatska udruga Muži Zagorskog srca je u tvorcu Đalske u Zaboku održala prigodnu svečanost kojom je obilježila 25 godina svog osnivanja. Kineska investitorica Yi Yang Yu posjetila je Kumrovec gdje se sastala sa načelnikom Robertom Šplajtom. Glavna tema razgovora bila je bivša politička škola u Kumrovcu. Bit današnjeg sastanka je da utvrdimo zajedničke projekte, da vidimo rokove kada će početi izgradnja na političkoj školi, kada će biti prva lopata zakopana. Radi se o posjeti koja ima za cilj određivanje realnih rokova u realizaciji svih investicija u Kumrovcu. Znači ne samo političke škole koju je kupila kompanija u vlasništvu gospođe Yu, nego i nekih drugih projekata. Raspravljalo se i o javno-privatnom partnerstvu između općine Kumrovec i kineske tvrtke. Tu prvenstveno vidim javno-privatno partnerstvo na stadionu Kumrovec kojeg smo dobili u vlasništvo od Republike Hrvatske. Isto tako u centru za posjetitelje koji ćemo već ove godine otvoriti za javnost. Načelnik je istaknuo kako očekuje da se u adaptaciju bivše političke škole krene već početkom iduće godine. Veliki broj studenata, profesora, predstavnika grada i županije okupilo se na svečanom obilježavanju početka nove akademske godine na Veleučilištu Hrvatsko Zagorje Krapina. Ovo je prva godina kako veleučilište djeluje kao državno, što je doprinijelo četverostrukom povećanju broja upisanih studenata. Imamo prvi dan nastave, prvi dan akademske godine za novu generaciju, 150 redovnih studenata, 4 puta više nego prošle godine upisano. Redovni studenti imaju besplatnu mogućnost studiranja i još imamo 40 izvanrednih studenata. To je jedna lijepa vijest za cijelu našu županiju, ali ne samo za županiju, jer na ovom veleučilištu studiraju i mladi iz okolice. Znači, ispunio se jedan san koji su sanjali osnivači ovog veleučilišta, među kojim je bila i Krapinsko-zagorska županija. Evo, danas smo uspjeli nakon niza godina doći do ovog trenutka kad smo upisali 4 puta više studenata nego što je bilo upisano lani, dakle na prvu godinu, 4 puta, ali ono što je najvažnije, 4 puta više studenata koji će besplatno studirati upravo ovdje na svojoj grudi, u svojoj županiji, u svojem gradu. Važnost i težinu ovome danu daju posebice godine uporne borbe i odricanja kako bi danas veleučilište djelovalo pod državnim okriljem. Činjenica je isto tako da je i grad i županija smo praktički kroz sve ove godine održavali veleučilište iznad vode da ne potone, da uspije opstati sa značajnim financijskim sredstvima. Naravno, i ono što sam spomenuo, da nije bilo i zaposlenika, profesora kojima su i klasnili honorari i slično. Da nije bilo cijelog tog kotačića, danas ne bi došli do toga da evo imamo jedno javno veleučilište ovdje u Krapini, ovdje u našoj županiji. Iako je posljednji upisni rok za veleučilište još u tijeku, do sada se upisalo oko 100 studenata. Donja Stubica postala je bogatija za još jedan rječnik kajkavskog govora Stubičkog kraja. Ovog puta to je slikovnica pod nazivom Stubički kraluš, namijenjena uglavnom onim najmlađima. Radi se o rječniku u kojem se može pronaći 124 izraza iz ovog Stubičkog kraja, ali na taj način da to mogu koristiti i razumjeti sasvim mala djeca. Znači djeca koja su predškolskog uzrasta ili mlađe školske dobi, prvi i drugi razred. Djeca su napravila sličice, a mi odrasli smo napravili opise, znači ispod svakog izraza stoji riječ i transkripcija kako se ona čita. Tako da je
rječnik stvarno prilagođen maloj djeci. A inače to je već treći u kompletu kajkavskih rječnika koji je izdala naša škola i kojima sam ja urednica. U prvom rječniku imamo oko 3200 pojmova koji nije slikovni, ali je rječnik za ovak malo veću djecu i za odrasle. A u drugom rječniku imamo multimedijalni dodatak, znači s rječnika se može preći na web stranice gdje se može čuti kako se pojedina riječ izgovara. Također oko 3200 pojmova. U gradu Donja Stubica sretni su i ponosni što je i treći rječnik dočekao svjetlo dana, a ovaj projekt prate od samog početka. S obzirom da je to ipak jedna tradicija koju treba ostati, treba sačuvati, jer ipak i gube se malo riječi, neke riječi koje su poznate bilo u našem kraju, tako da ovo je jedini način da se te riječi sačuvaju i da se prenesu na pokoljenja na koja su bitna, a to su najmlađi, a ovakav slikovni rječnik sigurno je njima zanimljiviji i prihvatljiviji nego neki suhoparni rječnici. Izdavanjem trećeg rječnika kajkavskih riječi Stubičkog kraja, osnovna škola Donja Stubica zaključila je ovaj serijal, a uskoro se očekuje izdavanje velikog rječnika u nakladi udruge Kajkavijana. S pjesmu i svirku otvorila se proslava jubilarne 25. godišnjice osnivanja udruge Muži Zagorskog srca. Ne samo na području Krapinsko-Zagorske županije, Hrvatskog Zagorja, Republike Hrvatske, nego i šire promovirati kajkavski jezik, književnost i kulturu. Veliku obljetnicu su Mužima Zagorskog srca čestitali i župan Željko Kolar i predsjednica Županijske skupštine Vlasta Hubicki. I njihov doprinos u očuvanju naše kulture i baštine i na neki način podsjećanja na sve ove zagorske i hrvatske velikane koji su kroz povijest dali doprinos u očuvanju hrvatskog identiteta i stvaranju hrvatske države i očuvanju kajkavskog jezika i kajkavske kulture je neprocjenjiva. Nego su se i zalagali za ono što je nama najdraže u našem frtalju svijeta, a to je naš kaj, i zahvaljujući njihovom angažmanu je kaj je priznat kao, eto, književni, jedan dio književnog jezika. Radujem se što su tu i priželjkujem da pomlade malo svoje redove da bi se taj dio brige nastavil za naš najljepši frtalj sveta. A za kraj se u zagorskom duhu uz molitvu i zagorske gemište večeralo i zabavljalo. U nastavku pogledajte. Drugi međunarodni festival gljiva, najbolja gljivarska košarica, je iz Zlatara. Math Track u Kumrovcu, rješavanje matematičkih problema u snalaženju u prostoru. Obilježen dan općine i župe Mihovljan, održana je svečana sjednica općinskog vijeća. Organizirani odlazak u berbu gljiva, izbor najbolje košare, sajam OPG-ova, kušanje proizvoda od gljiva, edukacije determinatora, sve to moglo se vidjeti i doživjeti na Međunarodnom festivalu gljiva u Oroslavju. Pripremili smo veliku lijepu izložbu, znači ovdje su jedno 4-5 najboljih determinatora u državi koji se razumiju u gljive, jel? Znači velika lijepa izložba, tri vrste jela od gljiva, znači gulaš sa gljivama i mesom, 25 vrsti gljiva i 3 vrste mesa, onda zagorska juha i gljive s jajcima. Ovdje smo došli da postavimo izložbu gljiva, znači za sve građane i zainteresirane. Jesenski dio bogat je, kao što vidite, oko 200 vrsta gljiva. Tu je, znači, uživo ljudi donose, pitaju, objašnjavaju, znači, to je najbolja edukacija u stvari. Najbolju gljivarsku košaricu osvojila je Snježana Culi iz gljivarskog društva Medenka iz Zlatara. Skupljene smo i 2 sata, gljive su sve sad skupljene tu na pili. Složena je otprilike za neki 15 minuta jer je kiša padala, eto, pola na kiši smo složili, koliko smo uspjeli. Koje se gljive mogu naći? Pa evo, ima puranov rep, ima turčina, ima sunčanica, ima sumpornjače, ima ljubičasta koprenka, lisička, maglena smo nošle. Jesenska sezona gljiva je započela, ali prije nego otrčite u šumu po svoju porciju, treba naučiti razlikovati jestive od otrovnih. Probavne.
Kumrovcu se održao drugi mat trek Krapinsko-Zagorske županije, na kome su sudjelovali učenici viših razreda osnovnih škola. Mat trek je kombinacija rješavanja matematičkih problema te snalaženja u prostoru, a sve s ciljem promicanja matematike na kreativan i zanimljiv način. Pa dobro mi se sviđa jer je tu i snalaženje na karti i treba se trčati. To je zapravo kod trekking, samo na kontrolnim točkama se rješavaju zadaci. Znači, bilo je 10 stanica i mi smo trebali tržiti od jedne do druge i na svakoj stanici bi bio neki matematički zadatak koji bi trebao biti riješen. Pa zanimljivo mi je jer je to kombinacija trčanja i rješavanja zadatka di drugdje nismo imali priliku ići na takva natjecanja i drugačije je dosta nego na drugim natjecanjima. Natjecanje je nastalo kao ideja udruge MatKaj, matematičkog društva Krapinsko-Zagorske županije. Ne želi smo djeci ponuditi nešto više od same matematike, a ovo je ovako nam se činilo zgodno kao spoj jednog druženja u prirodi, kretanja, sportske malo aktivnosti, a i usput rješavanja matematike. Znači, djeca dobe orijentacijsku kartu na kojoj su označene stanice i naravno putevi kako doći do tih stanica. Na svakoj stanici nalaze se dva voditelja koji imaju zadatke. Djeca moraju doći riješiti taj zadatak. Ukoliko ga riješe točno, dobe žig, potvrdu da su točno riješili i kreću na sljedeću stanicu. Ukoliko tri pokušaja ne uspiju riješiti zadatak, nažalost kreću dalje, ali bez potvrde da su točno riješili. Ove godine na natjecanju su sudjelovala 92 učenika s područja Krapinsko-Zagorske županije. Povodom dana općine i župe, načelnik Mihovljana istaknuo je kako ulažu silan trud da se osigura ostanak mladih obitelji na njihovim bregima, što najviše postižu infrastrukturnim projektima. Cesta, voda, javna rasvjeta, asfaltiranje nerazvrstanih cesta napravili smo ove godine, znači od 1.068.000 kuna. Znači, to je jedna velika vrijednost, pa onda uredili smo prilaz prema crkvi, znači sad je oko 100.000 kuna, pa smo onda uredili potkrovlje općinske zgrade za arhivu, pa smo, evo ga sada, na primjer, nas očekuje odluka za donošenje odluke za rad, znači za izgradnju dječjeg vrtića, pa imamo odluku za centar u zajednici koji se bi radilo u Mihovljanu, znači centar u zajednici zajezda. Saborski zastupnik Žarko Tušek redovni je gost na svečanim sjednicama općine Mihovljan, pa je tako svjedočio brojnim pozitivnim promjenama. Iz godine u godinu se vidi napredak i Mihovljan spada u one manje općine ili ponajmanje općine na području Krapinsko-Zagorske županije, ali je dokaz ako postoji dobra suradnja između državne vlasti, između lokalne samouprave, to je jedno partnerstvo, ako postoji uporna, ponekad i naporna lokalna samouprava koja se bori za svoje projekte, da uistinu se sve skupa može na dobrobit svih ljudi realizirati. A ne bi ti toliko godina ljudi ti birali ovo vodstvo koje danas vodi u općinu, da uistinu ti ljudi se ne trude oko njih i oko njihovih potreba. Velika želja im je vatrogasni dom, jer je općina Mihovljan jedina u Krapinsko-Zagorskoj županiji koja ga nema. Stoga se nadaju da će vlada na skorašnjoj sjednici u Krapini imati sluha i podržati njihov projekt. Gradonačelnik grada Krapine Zoran Gregurović ugostio je zastupnike Svjetske banke u prostorima gradske vijećnice. Uz čiju pomoć Krapina provode nove katastarske izmjere za naselja Velika Ves i Gornja Pačetina. Glavni investitor projekta je grad Krapina, a preostala sredstva dolaze iz Svjetske banke koja je dala zajam Republici Hrvatskoj. Što je najvažnije da za građane će ovo biti potpuno besplatno. Svi znamo koliko košta sređivanje čestica, knjiga kad si trebate riješiti dakle to, a ovaj puta će za njih biti potpuno besplatno. 60% financira grad Krapina, 40% zajma Svjetske banke. Zašto je ovo bitno i što građani trebaju napraviti, objasnit će nam Željko Perović, čija je firma izvršitelj geodetskih radova. Najvažnije za građane je da se odazovu našim pozivima
jer je ključ uspjeha ovakve izmjere je odaziv građana, jer je cijela izmjera je zapravo u njihovom interesu i nadam se da će prepoznati, kako i građani Krapine Jug, da će prepoznati benefit i ove izmjere Velike Vesi i da će se u dovoljnom broju, odnosno većem i velikom broju, odazvati na naše pozive obilježavanja međa i sudjelovanja u ovoj izmjeri. Ovom projektu Državne geodetske uprave i grada Krapine je cilj sređivanje katastra nekretnina i zemljišnih knjiga. Izmjera je krenula, građani su dobili upute, pozivaju se da označe svoje parcele, jer znamo da je zadnja izmjera se radila na ovom području negdje 1870. neke godine. Dakle, i više ti podaci, a i samo stanje na terenu nije više identično onome u postojećim zemljišnim knjigama, tako da će se sad ovom izmjerom dobiti stvarno stanje na terenu kao što je. Što se dešava sa spornim parcelama i koja je uloga suda, reći će nam zamjenik ravnatelja Državne geodetske uprave. Kad je međa sporno, što ste pitali, ne odlučuje katastar, ne odlučuje kolega ovlašteni inženjer, odlučuje isključivo sud po svojoj procjeni. Kad je ovakva parcela u pitanju i donešena njene granice parcele s koordinatama, onda tu više nema suda. Gradonačelnik Krapine istaknuo je kako je riječ o izuzetno velikom i ozbiljnom projektu, te da je jedan takav već realiziran na području Krapine. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja Zagorske kronike. Hvala na pažnji i vidimo se opet idućeg tjedna u isto vrijeme.